Dakle, nakon gotovo 6 godina pregovora, evo, Hrvatska je 30.6. završila pregovore o ulasku u Europsku uniju. Sada još postoji jedan dio procedure potpisivanja sporazuma, referenduma u Hrvatskoj i nakon toga ratifikacije. I 1.7.2013. Hrvatska će postati punopravna članica Europske unije. Puno je prednosti, ja ću samo navesti neke. Hrvatska se vraća kući na neki način, dakle ulazimo u društvo zemalja koje su po svojim gospodarskim, političkim i svim ostalim parametrima najuspješnije zemlje svijeta. Hrvatska će zajedno s njima donositi odluke, Hrvatska će zajedno s njima kreirati i određene politike i sve će se to u konačnici pozitivno odraziti na životni standard naših građana. Nema straha od Europske unije, ljudi se plaše što će donijeti novo vrijeme, ali ja sam sasvim siguran da ćemo, nakon što smo prošli razdoblje rata i oporavka od rata, nakon što smo zaista vrlo temeljito pregovarali, imali smo najsloženiji pregovarački proces, evo sada više nemamo tih tereta na svojim leđima i možemo se u potpunosti posvetiti jačanju hrvatskog gospodarstva, izgradnji infrastrukture, jačanju pravne države, svih institucija Hrvatske države, a Europska unija je samo jedan dobar okvir u kojemu će nam sve to skupa biti lakše činiti nego da smo izolirani ili sami. Dakle, sa puno samopouzdanja, zbog svega onoga što smo prošli ovih 20 godina, vjerujem da ćemo kao punopravna članica Europske unije moći učiniti puno više za gospodarski rast Republike Hrvatske, ali i sveukupni standard naših ljudi. Često puta se zna čuti da nismo dovoljno konkurentni i da će nas upravo ta nekonkurentnost pomalo pojesti. Mislim tu na gospodarstvo, a i na poljoprivredu koja je posebna. A u današnjem svijetu morate biti konkurentni bili dio Europske unije ili ne bili dio Europske unije. Europska unija će sasvim sigurno omogućiti da postanemo konkurentni. Već sada postoji velik broj hrvatskih kompanija, privatnih firmi koji rade na stranim tržištima, koje izvoze, a ulaskom u Europsku uniju više neće biti carina, više neće biti granica. Dakle, njihov proizvod će lakše dolaziti do tržišta u zemljama članicama Europske unije. Što se tiče poljoprivrede, uzet ću primjer Poljske. Prije ulaska Poljske u Europsku uniju svega 20% njihovih seljaka smatralo je da je dobro da Poljska uđe u Europsku uniju. Nakon što su postali članicom, kada su shvatili sve prednosti koje Europska unija pruža, danas su upravo poljski seljaci najjači zagovornici članstva Poljske u Europskoj uniji i 80% poljskih seljaka zadovoljno je i podupire članstvo Poljske u Europskoj uniji. Povećat će se u Hrvatskoj i poticaji, dakle sada su otprilike na razini 3 milijarde i 600 milijuna kuna godišnje, kada se uzmu u obzir svi poticaji. Ulaskom u Europsku uniju potencijal za poticaje bit će na razini od 6 milijardi kuna, od toga će 3 milijarde biti izravna plaćanja, a 3 milijarde ići će za ruralni razvoj, dakle za razvoj infrastrukture, investicija, ekološke proizvodnje, integrirane proizvodnje. Jasno je, 6 milijardi kuna je puno više nego 3 milijarde i 600 i vjerujem da će to hrvatski seljaci, pogotovo oni koji se ozbiljno žele baviti poljoprivredom, itekako znati iskoristiti. Nadalje, 7 godina stranci neće moći kupovati hrvatsko poljoprivredno zemljište i šumsko zemljište. Ako budemo smatrali potrebnim, to ćemo produžiti na još 3 godine. Dakle, u idućih 10 godina imamo sasvim dovoljno vremena da pripremimo hrvatsku poljoprivredu za konkurenciju koja će doći iz Europske unije. Nema opet razloga za strah. Pojedinci neće moći samo tako lako doći. Europa nam neće ništa dati na lijepe oči. Mi se moramo i potruditi. Na koji način? Pa kao i u životu, ništa vam ne dolazi na lijepe oči, niti vam pada sa Marsa, nego se za sve morate potruditi, pa tako i ovdje. Ali ja ponavljam, taj okvir koji nam daje Europska unija, mogućnosti koje daju Europska unija puno su veće nego da ste izolirani i sami. Dakle, prvo oslonac na vlastite snage, prvo oslonac na vlastite mogućnosti i potencijale i ne trebamo tu se bojati. Vrlo često se iskazuje strah, drugi će nam sve kupiti, izgubit ćemo identitet. Pa nije se nijednoj zemlji koja je ušla u Europsku uniju dogodilo da je izgubila nacionalni identitet, niti da su došli drugi i sve im pokupovali. Ja vjerujem da u hrvatskom narodu ima toliko potencijala da ćemo mi kupovati od drugih, da ćemo po prvi puta u povijesti u stvari ojačati svoju poziciju i upravo u tome jest tajna Europske unije i zato su sve one zemlje koje su ušle u Europsku uniju danas zadovoljne, porastao je životni standard, kvalitetniji je život, te zemlje su bogatije i nijedna od njih nije poželjela izići iz Europske unije. Ja ne znam zašto bi Hrvatska bila drugačija. Posljednje pitanje. Povlačenju novca koji je bio dostupan iz Europske unije, dosta nismo baš se proslavili.
imamo li dovoljno stručne. To jednostavno nije istina. To nije istina, ja vam mogu pokazati brojke i vidjet ćete da je iskorištenost europskih fondova na vrlo visokoj razini. Gotovo svi programi, od CARDS programa, PHARE programa, IPA, ISPA, iskorištene su neki u 90% iznosima, neki u 70% iznosima, ali ako kompariramo hrvatsku učinkovitost sa učinkovitošću zemalja koje su ušle u EU prije Hrvatske, vidjet ćete da je da smo iskoristili fondove puno bolje nego što su to učinili neke druge zemlje. Dakle, mi volimo sebe kritizirati, ali kad pogledamo konkretne brojke, onda ćemo vrlo jasno vidjeti da to nije točno, da smo iskoristili dosta sredstava, ali ono što je važno, to je bila jako dobra priprema i trening za vrlo velika izdašna sredstva, puno izdašnija, koje nas čekaju kada postanemo punopravna članica.